Filipović. Ministar Grlić Radman izvijestio nas je, dakle, o završenoj konferenciji o budućnosti Europe te sljedećim koracima, a iz resora Ministarstva rada danas smo sukladno zakonu o socijalnoj skrbi i prijedlogu osnivanja Hrvatskog zavoda za socijalni rad koji nas očekuje 1. siječnja 2023. Imenovali dva člana upravnog vijeća, s obzirom da je zakonom predviđeno da se od 9 ukupno članova koje imenuje vlada, 2 imena prijedlogu socijalnih partnera, članova gospodarsko-socijalnog vijeća, jedan iz redova sindikata, drugi iz redova poslodavaca. Jednoglasno smo usvojili da Stjepan Topolnjak kao predstavnik sindikalnih središnjica i Marijana Filipić, predstavnica Hrvatske udruge poslodavaca, postanu budući članovi upravnog vijeća Hrvatskog zavoda za socijalni rad. Bilo je, evo, zaista danas zanimljivo, iscrpno, a predlažem da čujemo i ministra Filipovića po pitanju, dakle, upravo ove druge točke, a onda će svoj komentar na današnju sjednicu dati i do predsjednici GSV-a, gospodin Mišetić i gospodin Sever.